Cijenjeni slušatelji i gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u Mrežu prvog. Milan Bandić najavio jučer nove prelaske u saborski klub svoje stranke, možda već u narednih 10-ak dana. Gordan Maras iz SDP-a najavio je borbu protiv političke trgovine do posljednjeg daha i optužio premijera Plenkovića da je otac te trgovine. Do kuda može ići pretrčavanje iz stranke u stranku? Zašto se to događa i koji je krajnji cilj kolekcioniranja zastupnika? Kakva je uloga vladajuće koalicije i HDZ-a u tim prelascima? Zašto se izigrava izborna volja građana i kako tome stati na kraj? Analizirat ćemo u današnjoj mreži. Gosti su u zagrebačkom studiju profesor Josip Kregar. Dobro jutro. Dobro jutro svima. I Ivica Relković, politički analitičar. Dobro jutro. Dobro jutro. U dubrovačkom studiju pozdravljam profesora Peru Maldinija. Dobro jutro i vama. Čujemo se. Dobro jutro. Vaš komentar na jučerašnje Bandićeve najave novih dolazaka u stranku. On je rekao u narednih 10-ak dana, pa potom možda i za 3 mjeseca, a svakako na sljedećim izborima s obzirom na broj ljudi koji mu, kako kaže, prilazi. Profesor Kregar. To je vrlo interesantna formulacija. Ja očekujem da će prelazaka još biti. Njih je bilo i dosta ih je bilo. Međutim, sada očekujem i nešto jaču reakciju političkih stranaka protiv toga. Naime, ne vidim da je razlog prelazaka u tome da se ponudio bolji politički program, atraktivnija stranka, nego vidim u tome da je potpuno pala uloga Sabora, da Sabor nema povjerenje građana uopće, a drugo, mislim i najvažnije, je činjenica da su se političke stranke pretvorile zapravo u skupine, asocijacije ljudi koji se osjećaju dezorijentirani. Htjeli ili ne, njima se približava kraj mandata. I sad se zapravo pokušava spasiti što se spasiti može. Predsjednici stranaka su pokazali očito nezadovoljstvo prema brojnim zastupnicima svoje stranke u Saboru. I nije onda za očekivati da će se oni pojaviti na sljedećim izborima na listi te stranke. Ako je tako, onda se traži novo utočišće. Sad ćemo, međutim, prisustvovati i reakciji. Doći će i do izlazaka iz kluba Milana Bandića, premda ja očekujem... Vi očekujete još izlazaka? Ja očekujem još izlazaka, jer se ne radi o tome da je to proces koji je započeo pred mjesec dana. Radi se o tome da su pozivi upućeni, nagovaranje počelo daleko ranije. A sada se zapravo već pomalo javlja panika kod zastupnika šta će biti s njima. Predsjednici stranaka potpisivat će listu, a oni se na tim listama ne vide za sljedeće izbore. Zbog toga političke stranke koje se nalaze u rasulu, kaosu, ne jedna, nego praktički sve osim vladajuća drži upravo ta snaga udržavanja vlasti, nisu skupine koje mogu zapravo izaći na izbore sa jedinstvenim stavom, programom i listom. Profesore Maldini, na jučerašnjoj konferenciji za novinare vidjeli smo i dociranje, i nervozu, i vrijeđanje novinara, kratki omaž Karlu Marksu. Što to govori o poziciji Milana Bandića? Je li on tako siguran kako izgleda u tu poziciju? Pa cijeli taj projekt, ako ga tako mogu nazvati, kupovanja ili preskrbljivanja, skupljanja zastupnika je od početka, čini mi se, nije tako čvrst kako se to možda može naslutiti ovako na prvi pogled. Naime, sasvim sigurno da tu postoje vrlo prozaični, najčešće prozaični interesi koji motiviraju ove prebjege koji k njemu dolaze. Jedan od razloga je svakako ova jedna loša situacija u strankama iz kojih oni dolaze, ali sasvim sigurno tu se složio sa kolegom Kregarom, dakle da je njihov motiv gdje sada i što i kako i na koji način kapitalizirati ovo mandata što je ostalo, jer sasvim sigurno da će barem u Saboru mnogima od njih ovo biti zadnji mandat. S druge strane, Bandić nema baš tako ležernu poziciju, jer naime, ako izgleda da on vlada, njima baš i ne vlada. Ne samo zato što su evo počeli i izlaziti iz njegove stranke, nego zato što je riječ o nečemu što nije prirodno. Znači, to nisu ljudi koji su došli na njegovoj listi i to nisu ljudi za koje su građani birali. Oni su tu iz razloga
dakle, da bi podržavali u nekom trenutku, recimo, ako bi Bandić pokušao ucijeniti vladajuću većinu sa nekakvim ustupcima koje bi objektivno bili teški vladajućoj većini da im to da, sasvim sigurno da bi se dogodilo da bi dio tih zastupnika ne bi bio poslušan Bandiću iz razloga što je njihov cilj zapravo da ostanu u poziciji saborskih zastupnika, a ne nužno da proizvedu krizu vlasti koja bi dovela do prijevremenih izbora koje bi pomele njih i njihove pozicije na bilo kakav način. Znači, u tom smislu ni Bandić nije onaj koji možda može suvereno vlada, da tako rečem, sa svojim zastupnicima. S druge strane, je bilo jasno od početka, i o tome smo i prije govorili, da s tim brojem svojih zastupnika i ruku Bandić nema namjeru, niti ima takvih ljudi među njima koji bi bili sposobni u ovom trenutku sudjelovati u izvršnoj vlasti. Dakle, njega zanima naprosto broj ruku kao nekakav mehanizam kojim on može dobiti ustupke sasvim sigurno u svom djelokrugu, a to je grad Zagreb, bilo da je riječ o skupštini grada, bilo da je riječ o nekim projektima koji se na ovaj ili onaj način financiraju sa državne razine, gdje bi on zapravo u svojoj bazi, a to je grad Zagreb, pokupio nekakve političke bodove. Dakle, to je jedan instrument kojim se on zapravo služi u vrlo pragmatičke svrhe. Na stranu to kakve to ima veze, a ima velike reperkusije, znači u jednom moralnom smislu, zato što ta jedna pojava koju je on sad utjelovio kroz ovo kupovanje, odnosno dobivanje zastupnika, kako god, zapravo baca jednu vrlo ružnu sliku uopće na poziciju političara, na jednu i tako apatičnu situaciju i vrlo visoko nepovjerenje prema institucijama, političkim institucijama, prije svega prema Saboru, bit će samo veće i bit će samo dublje i to je zapravo, ja bih rekao, možda najveća, rekao bi, moralna šteta i politička šteta ovoga cijeloga procesa ili postupka, ako ga tako možemo nazvati. Gospodine Relkoviću, evo profesor Kregar je rekao sada će slijediti aktivnosti kako bi se to nekako usporilo ili zaustavilo. Može li se uopće apelirati na savjest i odgovornost onih koji su odlučili prijeći? Dobar dio ljudi koji su prešli nije poznat široj javnosti. Dakle, nismo ni znali da postoje praktično na političkom spektru, osim lokalno. I sad su odjedanput, evo, održavaju konferencije za novinare, objašnjavaju, izvlače se i pokušavaju u stvari opravdati to što su učinili. Pa, baš ste mi uzeli riječ jer sam htio reći da je nepoznatost ljudi o kojima je riječ, izuzev možda, evo, Milanke Opačić, sve drugo su ljudi u stranačkim hijerarhijama niže i nepoznatiji. Nejasno nam je kad se izrekne ime i prezime, je li to neki zastupnik u Saboru ili nekoj gradskoj, dakle, razini, ili sad Bandić kaže da ide i po terenu, jel, na druge razine. I da, to je problem što ljudi koji su u Sabor ušli bez svoga imena, bez svoje snage, odjednom se nalaze u poziciji da preko njihovih osoba, glasova se na nešto utječe. Bandić nema, tu se slažem s obojicom prethodnika, Bandić nema namjeru ući u izvršnu vlast i remetiti odnose u vladi. Međutim, on sad već remeti odnose u smislu da onaj dio i prvih prelazaka, kao što je polovica HNS-a, se nalaze već u problemu što je njihova uloga, ali u sve većem problemu se nalaze zapravo manjinski zastupnici. Ja sam prije već upozorio da nije baš zgodno da manjinski zastupnici, dakle izuzev srpske manjine koja može dosegnuti 3 pa imati svoj klub, da nije dobro da oni zapravo ulaze u stranačke klubove, jer njihova uloga je biti manjinski predstavnik cijele svoje manjine, ne obojeni manjinski predstavnik, pri čemu svaki naš građanin bilo koje nacionalnosti može kroz stranke ući u Sabor, to je legitimno. Ali ovi su posebni zastupnici za svoje manjine i da oni budu u jednom klubu i da jedan takav bude predsjednik kluba koji poručuje da je uvjet biti uz Plenkovića. To što je izrekao postaje, što ćemo tek vidjeti da li će razumjeti, postaje problem HDZ, odnosno Plenkoviću. O tome sam htjela razgovarati. HDZ se poziva na većinu od 77 ruku u Saboru. Jučer smo i čuli na konferenciji za novinare Gordana Marasa, od tih 77, 7 je već iz kluba zastupnika Milana Bandića. Dakle, već je vlada oslonjena na tu većinu koju sačinjava i Milan Bandić, odnosno njegova stranka. Sad, odlazak Dumbovića je pokazao da Bandić ne može biti siguran da neće biti još izlazaka. S druge strane, od tih 77 još neki bi se mogli eventualno ili pod pritiskom ili iz nekog kaprica odlučiti da budu protiv ili da poprave svoj rejting, što god to bilo. Bandić je jasno rekao, bez moje stranke nema vlade.
To nije sasvim točno. Zbog toga što uvijek Plenković raspolaže sa mehanizmima pridobivanja novih glasova. Radilo se tu o prebjezima, radilo se tu o ljudima koji će govoriti da glasuju prema svojoj savjesti, a zapravo će podržavati vladu i svoj interes ili nekim drugim razlogom. Međutim, Bandić je vrlo komotan, lagodan saveznik Plenkoviću u Saboru. Plenković ne mora se mučiti kao što je bilo u situaciji u kojoj je hvatao jedan glas. On može kroz Sabor provesti one zakonske predloge, proračun, koji ne bi možda mogli dobiti većinu da nema stranke Milana Bandića koja po prirodi stvari jer nemaju neki program ili politički legitimitet koji će uvijek glasati za. Po zvučnosti riječi bazar i riječi Sabor zvuče prilično slično. Sabor se pretvorio zapravo u bazar, u kupoprodaju glasova. Zbog toga onaj ko raspolaže velikim sredstvima, to je Milan Bandić, a to je još više Andrej Plenković, može uvijek računati na potrebnu većinu. Međutim, ne zaboravimo pri tome da vlada mora računati i s time da u svakom takvom zaokretu gubi dio popularnosti, još važnije, legitimiteta. Pa oni su na izbore izlazili sa parolom vjerodostojno. Oni pokazuju krajnju nevjerodostojnost. Ali HDZ tu jasno kaže, nitko nije došao u HDZ. To je, čekajte, a zašto bi? Zašto bi zbog toga što u HDZ-u ne može računati niti s time da će na budućim izborima biti na njihovoj listi? Pa on je pridošlica, on je strano tijelo. Niti može računati na neki osjetni dobitak. Što Bandić može osigurati zbog toga što raspolaže financijskim i drugim resursima. Ali to se itekako može vratiti HDZ-u. Ako sada to ne vidi Andrej Plenković, onda neće vidjeti sljedeću situaciju. Doći će izbori. Bandić neće s ovim kapitalizirati ništa od onog što bi bio novi miraz u novi saziv Sabora. Ja ću podsjetiti da je on 2015. imao 14 stranaka u koaliciji. 14 stranaka. Broj ovdje ne znači plus. Broj će ovdje značiti minus. Nitko od ovih nepoznatih ljudi neće povući u svojoj izbornoj jedinici i uvesti Bandićevu struju nekakvu u Sabor. Koga će HDZ tražiti kao koalicijskog partnera? Neće imati HNS-a koji ne može ostvariti ništa od onog što je sad donio. Neće imati ovih 11 ili 12 ili 13 Bandićevih. To će biti opet jedan ili dva. Ko će biti taj? Ko će reći, ok, idemo mi s vama, čisti, a znamo da ste pristajali na ovo što je radio Bandić. To je HDZ-u zapravo velika omča. Dakle, svaki puta kada Milan Bandić kaže da je on taj koji uvjetuje i stabilizira vladu, svaki puta je zapravo HDZ-u stavio jedan dodatni uteg na leđa. I svaki put mu stavi. I to netko mora tamo razumjeti u HDZ-u ako želi razumjeti. Profesore Maldini, slažete li se vi sa ovim? Pa ja mislim da, svakako, zato što mislim da, evo, teško bi što mogao ovome dodati. Naime, to je, ako je pogodba uopće, onda je to, ja bih rekao, pogodba s vragom. Zato što kratkoročno to može dovesti do nekih situacija kada će, recimo, glatko neke stvari u Saboru proći. Zato što je većina osigurana, pa se ne mora HDZ razmišljati o tome da li će prijedlog biti pod baražnom vatrom ili ne. Čak i ako bude, jednostavno na kraju kad se glasuje, to će glatko proći. Međutim, pitanje je da li je to... S druge strane, to i ta podrška Bandića je uvijek quid pro quo. Nikada neće biti nešto, a da nešto neće dobiti za uzvrat. Znači, već HDZ to košta na određeni način u smislu da je neke ustupke mora dati vjerojatno za glasove. Ali s druge strane, dugoročno vrlo je vjerojatno, s obzirom na vrlo lošu situaciju u strankama, da se oporba, pitanje da li će se do sljedećih izbora konsolidirati i tko će se među njima konsolidirati i kako će sve to skupa izgledati, za očekivati da neće tu baš biti nekakvih velikih pomaka, nažalost, ali u tom smislu to znači i kako sad stvari stoje da HDZ
je najvjerojatnije ona stranka koja će imati najveći broj glasova, ipak nedovoljno da bude imala, da može monostranačku vladu bez koalicijskih partnera formirati. To znači da u trenutku kada budu sutra tražili koalicijske partnere, onda ovi utezi koje je spomenuo kolega Relković mogu itekako biti element odvraćanja možebitnih koalicijskih partnera od jer svaki od koaliranja s njima, jer svaki koalicijski partner najprije želi nekakvu sigurnost. Znači u tom smislu u ovom trenutku HDZ se vrlo jasno postavio, i to je dobro u krajnjoj liniji, prema svom manjinskom koalicijskom partneru koji opet s druge strane ne iskače iz zajedničke politike. Međutim, bilo kakav pokušaj eventualno destabilizacije recimo toga manjinskog partnera danas bi sutra im se obio o glavu zato što bi postao njihov koalicijski potencijal bi zapravo opao i mnoge stranke ili potencijalni koalicijski partneri sutra koji bi sa HDZ-om išli u koaliciju bi 3 put promislili da li će ići ili neće ići. To bi se moglo rezultirati sa problemom uopće konstituiranja vladajuće većine nakon sljedećeg izbornog ciklusa. Izvolite, profesore Kregar. Andrej Plenković ne boji se oporbe, ne boji se malih stranaka i konkurencije na izborima. On se više boji konkurencije u svojoj vlastitoj stranci, koju drži disciplinira na taj način što je on onaj ko odlučuje o trenutku izbora, o izbornim listama. A budući da je tako, onda on sebe osjeća kao osoba koja vodi igru, kontrolira situaciju. To ne može vječito trajati. On sad riješio tu situaciju u HDZ-u. Vidimo, jedan dio ljudi je opterećen istragama, aferama. Ja nisam sasvim siguran da je gospodin Plenković tako popularan u svojoj vlastitoj stranci, kao što to govori istraživanje javnog mnijenja, osim toga. On zapravo ima sada utišanu, ali ne nestalu oporbu u svojoj vlastitoj stranci. Njegova ofenziva protiv desnice u svojoj vlastitoj stranci nije motivirana samo činjenicom da želi jaču vlast, nego i činjenicom da je to jedan politički pravac koji diskreditira njegovu politiku i izvan Hrvatske. Zbog toga mislim da je njemu veliki kamen oko vrata, kao što je rečeno ovdje, činjenica da u njegovoj stranci postoji jako puno potencijalnih prebjega koji nemaju kuda otići i ne mogu otići u stranku Milana Bandića pa onda glasati za Plenkovića. Što će se pojaviti kao problem onog trenutka kada on mora definirati izborne liste? Jer ljudi se straše prijetnje, ali ako se prijetnja ne može pokazati, realizirati, onda taj strah prestaje, a pojavljuju se i znakovi otpora. Uostalom, sad smo zaboravili da je gospodin Milinović dolazio u Zagreb sa 500 momaka ili kako se pojavio problem sa Vukovarom. To je nešto o čemu gospodin Plenković itekako mora voditi računa, tako da svaka njegova, zapravo trenutna, dobra pozicija i pobjeda nije rješenje njegovog općeg odnosa u svojoj vlastitoj stranci, ali vratimo se na Sabor, izbore i prebjege. Zato i nema prebjega iz njegove stranke, zato i neće biti raspleta tako brzo, sve dok on ne zaključi da je pravo vrijeme za izbore. Ja bih ga podsjetio na to kako je njegova prethodnica Jadranka Kosor propustila raspisati izbore kad je HDZ bio jak, kad su istraživanja javnog mnijenja to pokazivala. A ako se njemu desi da zakasni, onda će on biti krivac za propast izbornog rezultata. Dobro, i znamo kako se onda rješavaju predsjednici stranaka koji izgube izbore. Međutim, zanima me još jedan dio priče, a to je kulari bruje o milijunskim svotama, o pogodovanjima, o zapošljavanjima, jedan dio ljudi je govorio da je bio izložen pritiscima da bi prešao. Istrage su pokrenute iskustvom, međutim pokazuje da se to obično razvodi i da nema konačnog rezultata. Pa to je stalni hrvatski problem kojeg zovemo pravosuđe, u kojem sve predugo traje. Dakle, kada vi dovoljno razvodnite i kada dođu sljedeći izbori, a vi niste riješili, nećete imati pojedinačno riješeno da li je netko zaista kupljen pozicijom, novcem, nekim rodbinskom pozicijom, bilo čime što se danas stavlja u mediji. Ali opet će to
u ovom slučaju se vratiti ovaj puta na izbore. Naime, postoji čitav niz narodnih mudrosti, pa i ona da vrč ide na vodu dok se ne razbije. Dakle, ne postoje neograničeni limiti ni strpljivosti birača. Sve nove političke opcije, čak i kad su relativno potencijalno bliske nečem što bi bio HDZ, ne najavljuju svoje viđenje suradnje s HDZ-om u budućnosti. Sve nove političke opcije trude se naglasiti da neće s HDZ-om i sa Milanom Bandićem. Trude se naglasiti Milana Bandića. To znači da zaista onaj potencijal kojeg vi imate sa 30% i kojeg ne možete dići iznad 30%, ujedno je vama grob. Vi ga limitirate na 30%. Vi svih onih 70 gurate od sebe zbog sadašnjih 30%. To je HDZ-u sadašnjem opasnost. Uz ovu unutarnju opasnost koja glasi na malo neobičan način. Ta unutarnja opasnost te desnice u HDZ-u je dvoslojna u ovom trenutku, barem dvoslojna. Jedan dio stare desnice koja je potpuno, dakle, spremna i s Bandićem i sa svakim surađivati još lakše nego Andrej Plenković, ali drugi dio desnice, koju možda i Stier predstavlja, koja baš ne vidi takvu suradnju kao idealnu, tako da to nije čista desnica, čisto jedno krilo, ali ono dodatno može smanjiti snagu, unutarnju snagu HDZ-a. Zato što će uvjeti novih potencijalnih koalicijskih partnera nakon izbora biti da bi uopće taj netko novi bio čist, bit će čistoća i s onim s kim ću ići. I još se može dogoditi, naime, da iz određenih uvijek se, kažem, isprazne razlozi i sadašnje oporbe koju ja također kao profesor Maldini vidim još uvijek u fazi da apsolutno nema smjera, ali u jednom trenutku mogu kratkoročno reći svi protiv nekoga i tada se može dogoditi jedan promjena naglog ciklusa, jer može doći do dovoljno argumenta da kažu nećemo nitko s HDZ-om. To je HDZ-u opasnost. I to paradoksalno HDZ-u ne Karamarka. Očekivali bismo takvom lideru da je to opasnost, a ne europskom Andreju Plenkoviću, da mu sve drugo bude ograničenje. Profesore Maldini, Glas i SDP kažu da je to smrt demokracije. Pozivaju građane da se tome suprotstave. Što tu mogu sami građani, što može opozicija, osim pokušati kazniti tu političku trgovinu na izborima? Što se može napraviti do tada? A tu je nekoliko razina sa kojih bi taj problem trebalo razmotriti. Najprije, ako govorimo ustavno-pravno i politički, onda je ono što je važno da je mandat nije imperativni mandat. Drugim riječima to znači da su oni koji su izabrani u Sabor, neovisno sa čije stranačke liste, da su oni vlasnici toga mandata. Vrlo često se zna reći, sad došao je na toj listi pa je prešao u drugu stranku ili izašao iz stranke pa treba stranci vratiti mandat. Naravno, kad bi to tako bilo, onda to ne bila demokracija, to je bio neki kao oblik partitokracije ili kako bismo ga već mogli nazvati, svakako ne demokracija. Dakle, s te strane, građani, oni koji su izabrani, znači zastupnici su nositelji izbornog legitimiteta i oni s njime mogu raditi, rekao bi, što hoće. Ne baš što hoće, jer na sljedećim izborima, znači, postoji ova moralna dimenzija koju će građani ocijeniti ponovnim izborom ili davanjem ili uskratom povjerenja. Međutim, ako bismo mi čekali od jednih izbora do drugih da se neko ili tako ponašanje sankcionira, onda to ne bi jednako tako bilo dobro i to ugrožava demokraciju definitivno. Da je to nešto što oporba sa razlogom primjećuje i kritizira, treba to kritizirati naprosto zbog ove, kako bih rekao, moralne dimenzije koja baca, kao što sam već rekao, jedno ružno svjetlo na već i onako poljuljanu poziciju političkih institucija i političara koji gube i onako relativno nisko povjerenje. Ako bi se pak, međutim, s druge strane, bilo kakvo zadiranje u ustavne promjene koje bi sankcionirale taj dio išle bi nužno ispod razine demokratskih dosega suvremenih demokracija. Ja mislim da je tu prije problem u nečemu što je kod nas kronično i što se ne može preko noći dogoditi, a to je pitanje naše političke kulture i naše od političke odgovornosti onih koji su izabrani na političke funkcije. Sad, naravno da to ne ide preko noći, sad, pitanje je kako i na koji način to promijeniti. Pa svakako da su pritisci najprije oporbe, a s druge strane pritisci samih građana su oni koji mogu pridonijeti tome. Međutim, ako će to biti kampanjski s vremena na vrijeme kad se nešto dogodi ili kad to mediji na određen način tematiziraju jače, onda je to opet poprilično na dugome štapu. Ja bih rekao,
također treća možda dimenzija ovog problema je odakle uopće ova pojava. Da su naše stranke relativno čvršće strukturirane, a to znači oko određenih političkih programa, a da imaju sadržaja, što je nažalost glavna boljka naših političkih stranaka, da su insuficijentne u sadržaju političkome, pa u tom smislu notabene ne mogu ni konkurirati alternativnim politikama vladajućima, neovisno o tom jesu vladajući dobri ili ne, pa paradoksalno je da oni imaju najveću podršku danas na svim ovim već anketama o povjerenju koje se rade, sasvim sigurno ne zato što su dobri, nego zato što oporba nije uspjela smisliti i ponuditi alternativne javne politike. Znači, stanje, razlog za to, kao i za ovo prvo, je jedno loše stanje u našim strankama, pa koje rezultira između ostaloga i ovom pojavom, dakle, gdje ljudi sa vrlo prozaičnim motivima prelaze zapravo tamo gdje će riješiti nekakve druge partikularne, osobne i druge interese koji baš nemaju previše veze sa njihovim političkim poslanjem zbog čega su tamo. Evo upravo ovo o čemu je profesor Maldini govorio, to je slabost stranaka. Dakle, HNS je prešao i zbog toga se raskolio uz HDZ. SDP isto tako. HSS, evo, politički tajnik stranke ode kod Milana Bandića i potpuno iznenadi predsjednika stranke. Dakle, ta slabost stranaka, kakvu one težinu imaju kad pozivaju građane da se tome suprotstave, ako to nisu unutar svojih redova jasno definirali? Osnovni problem s kojim se susrećemo je nedostatak povjerenja u politiku. Ljudi ne vjeruju političarima, ne vjeruju ni strankama, čak i onda kada govore točno, ispravno ili ono što ljudi žele čuti. Mi sada govorimo o tome da bi građani se trebali probuditi, ali prije svega bi se trebalo probuditi oni koji vode Hrvatsku i pokrenuti raspravu o našem i kvaliteti našeg izbornog sistema. Ono što je jedan od uzroka ovakvog procesa jesu i nedostaci koji su prilično evidentni u našem izbornom sistemu i ne svode se na promjenu granica izbornih jedinica, nego cijelog modela. Naš izborni model potencira zapravo fragmentaciju političkih stranaka, stvaranje ovih koalicija koje povezuje samo želja da budu u vlasti, dijeljenje položaja, uhljebljivanje. A zapravo bi trebalo doći do toga da se poveća s jedne strane mogućnost upravljanja i vođenja Hrvatske, stabilnost političke vlasti, vrati povjerenje, a sa druge strane da se zaštiti zapravo reprezentativnost i položaj manjina koje postoje u društvu. Da budem precizniji, naš izborni model sastoji se u tome da se u izbornom natjecanju pojavljuju jedino političke stranke, opisane kao organizacije bez cilja, bez programa, bez manifesta koji ih vodi u izbore. Mi smo navikli ljude da ono što se obeća niko ne realizira. Dakle, izborni model koji bi počivao na balansu između većinskog i proporcionalnog. I vrlo kratko, gospodine Relkoviću, na samom smo kraju, sankcioniranje prebjega. Mogu li stranke tu nešto napraviti ili to ostaje ipak na njihovoj savjesti? Ne, ovakve stranke ne mogu. Ovo što smo čuli, dakle, to ne. Promjenom kompletnog modela, onda eventualno nema vraćanja mandata, nema kazni za te ljude. U ovom trenutku ne, ali kažem, to je čitav problem koji je kompleksniji od ovih nisu oni pojedinačni jer su masovni, ali od samih bježanja je puno kompleksnije kakvu arhitekturu vlasti mi želimo imati. Hvala vam na gostovanju, profesore Maldini. Hvala i vama, naše vrijeme je isteklo. Biće još prilike da razgovaramo i o prebjezima i o strankama. Cijenjeni slušatelji i gledatelji, bila je ova emisija u Mreži prvog. Do sljedeće mreže, srdačan pozdrav.